Kad bi ja mogao svojim curama objasniti, da si imao jedan crtić dnevno i to je bio 7.15. Da, 7.20, da. Da, prije dnevnika, prije dnevnika da. i onda si ukakvao. I onda ideš, da, i onda je gotovo. Ne? I onda ako hoćeš ostati, gledaš sa, sa dedom i bakom, sa starcima dnevnik, što je, je, najveće mučenje. Jer ne, ne znaš ti koji će dnevne kići, da li ide iz Sarajeva, da li ne, ide iz o... Beograda ili ide iz Zagreba. Najdosadnije je bio iz Zagreba, to se sjećam, znači o, mislim, kod mene to tako nekog bilo. Oni su bili naj... Bez humora, bez... Da. Ne, nešto. Koji Sedmo? Ja sam sedm. možda najstarija ovdje. E, ti si tri godine starija od mene. Viš, znači, ti si već ja, ja, bila, ja se već, ja update sam već, već, malo, već imala. Da, da, ne... Ti si već skužila kaj je, ka je, ovaj, ka je Sarajevo. Da, da. Onda se volilo, je... volio se dnevnike Sarajeva, koliko se sjećam. Je li bilo valda naglasak? Ono, da, Sarajevo, da, da. da. Uvijek se nešto tamo događalo. Ne znam. Čimo mi se neka, da su oni nekako naj, najduhovitiji. Možda ih se zato trebalo najviše spustiti. Ne? Da, siroti je. Ali ba baš jesu bili. Da. Baš jesu. Ja se volim. Mislim, smiješ se njima uvijek. Ono, nad je Mare, ona, a, da to lista je bilo. Ma da, da. Pa, by the way, mijenjanje kanala. Pa sjećaš se Minke koja je jedna na krov trebala ići promijeniti. da, Minka. Drži, da, da drži Minka. Se <laughs> sjećaš? Drži antenu, top naravno. Nad naravno, naravno. Ja. Eto nas, ovaj, uh, dobar dan svima pozdrav, znači ovo, već čekamo, ovo čekamo već jako dugo, znači krenuli smo, krenuli smo sa prvom, prošli put sa prvom našom gošćom koja je bila, koja je bila dama, danas imamo opet damu, specijalnu, čekamo već dugo vreme, mene je jako veseli, je mene veseli ovaj, uh, uh, ovaj današnji podcast i ova epizoda, zato jer uh, u gostima nam je jedna mlada, mlada dama, majka, jedna Uži, žena sam bar koja da je... Uh, pa to ćemo diskutirati to ćemo diskutirati još u podcastu što znači koja okay. je to definicija ali evo uh, ja bi rekao ovak ja bih za, za, za uvod rekao samo jednu stvar ja bih rekao da je to jedna osoba koja, je, koja je u principu uh, po svojoj nekoj ono po prirodi svi, svi mm -hmm. smo mi na neki način došli na, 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 na ovaj svijet i to je osoba koja je imala apsolutno sve ono uvjete da postane žena ono uh, uh, ovližar Mm -hmm. i da ju ne interesira apsolutno ništa da ona samo uh, brine o tome ovaj, uh, kako da ostane ljepa kako da uživa u životu i kako radi i onda ona u jednom trenutku u jednom trenutku u principu ovaj uh, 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 nama na neki način široko s obzirom da je priroda posla ja vjerujem da si uvijek bila takva ali sa tvojom prirodom posla smo mi na neki način širi skup tebe upoznali, upoznali. Se, da, da. I, ovaj, i onda dolazi jedna žena koja u principu što je jako rijetko u Hrvatskoj mislim da smo mi čak jedan pot o tome mm -hmm. razgovarali mislim da je bila jedna poruka vezana na te temu mm -hmm. da si ti osoba koju za koju stvarno imaš, imaš ljudi koji su uspjeli u životu. I uvijek postoji neko ko kaže, nah, da, znaš, ali to je bilo ovak ili je bilo onak, ono, a naš, nije ona baš to, ona je to ona A za tebe ja nikad nisam čuo da je neko rekao nešto uh, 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 tog tipa. Ne mogu reći ružno, nije to, ružo, to to je dio ljudske prirode. Ali na neki taj način. Neki I... excuse. Neki excuse, i ovo. I znači, ovaj, baš me zato posebno veseli da malo pročačkamo po tvom, ovaj, tvom i tvom, ajmo reći, poslovnom dijelu i tom putu i na koji način se ti nosiš. Jer mi koji te znamo imamo, taj, imamo tu energiju, a ljudi koji te ne znaju, vjerujem da energija ta tvoja dolazi jako daleko, ali ne znaju ljudi na koji način to sve funkcionira. Tako da danas je s nama Iva Radić yeah! i, to mi je, i to mi je jako, i to mi je, to mi je neo, neopisivo veselje. Vlasnica portala, jel' li tako? tako? lifestyle sam, da. Uh, portala. Mog najdržeg portala. A ja sam jako relevantna publika, samo ću to reći. Ja, mo, ja moram Hvala reći da... Ovaj, ja moram reći da bez obzira što je ovaj jako, jako je u ovih ovaj, koliko, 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 već godinu i pol, jel' da? Tu? da jes jako odgovorna jako se trudi i znaš ono puno situacija znači ja mi se dogovorimo nešto i to nije stvar zato što što ovaj što ja nisam odgovoran na drugu stranu ali neke stvari se dogode znaš za zakasnim nekad ti to i Nika to jako sve lijepo hendla i sve ali ovaj ali ovaj put je jako bila Nika jako bila hoćeš doći na vrijeme, kad dolaziš gdje si da smo se dogovorili samo da te podsjetim danas ne En, ono što je početak uh, ove priče je da si ti m, možda jedan od uh, rijetkih muškaraca koji je meni uopće dao takve komplemente. Mm -hmm. uh, Bojate uh, se svi. <laughs> Ja ih imam evidentirane ja, i to su možda bravo. najljepše poruke iz razloga što uh, te smatram prisreve frajerom koji to uopće može napisati, sročiti i reći za jednu ženu. A to izlazi iz toga da si ti uh, neustvaren, nego da si kompletan da apsolutno nemaš problem sa, sa ne bih rekla sa ženama, ne vjerujem da ih imaš niti mimo takvih komplimenata, nego da si svjesan da se neke stvari ne događaju ono, uspjeh preko noći, a znaš da su 17 godina iza toga rada ili ne znam što. I da znaš cijeniti i prepoznati, čak i u nekim trenucima, mislim pričali, pričao si ti o tome otvoreno, kada si ti bio jako, ono u rizičnoj fazi svog života, mm -hmm. sam primala komplimente upravo tebe. Znači, to, mm -hmm. to je takva veličina čovjeka da s ti mene uh, yeah. toliko ganuo da ti ja to ne mogu reći. Jer ljudi kad su fokusirani uh, u svoje probleme, kad ih imaju, najčešće mm -hmm. uh, ne vide dalje od toga. Ti si meni posle nekih mojih bitnih stvari ovaj ukazao tako ne, ne bih rekla povjerenja, ali e, taka, takav, si mi, e, takav si mi tekst poslao da si me dobio za, za cijeli život. Znači da ja ti više nikad nemam nikakav kontakt. Ja tebe gledam samo... <laughs> samo kroz kroz, kroz tvoje djelo. I to ti je dijelo. prijatelju feminizam, samo ću ti I, odgovar, i, to prije I, da, to smo, dok, dok, je, dok je naš Borjan bio u ofu, ovaj, odnosno dok je Borjan slagao našu ovu velebnu tehnologiju tu da bi se mi mogli vidjeti i čuti, onda smo mi dosta toga i čak i otvorili, pa smo rekli Borjan požuri da se mi ovaj, da mi to i čujemo i zabilježimo. Čujemo I u principu bila je priča feminizma, da. Ovaj, ako je to feminizam, svakom u čast da sam, ja ga Ti, ja ti ja volim, to poštuješ. A znaš šta je još feminizam? Da ja nju toliko volim, a ja nju uopće ne poznajem. <laughs> Ma znaš sad, ne, <laughs> ne, zato što uh, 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 toliko je mlada, toliko je ambiciozna, toliko je elokventna, pametna, lijepa, tako lijepo zračuje. Jako je malo danas takvih djevojaka koje, mislim, to ide od kuće prije svega. Ja, ja vjerujem da, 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 da su Uvijek to mama i tata mama. Uh, zaslužni. I, I ta toplina i ta uh, radost uh, svemu što njoj dolazi mm. se vidi u njoj i mm. nju, još nekoliko takvih sura sam ovaj, osjetila i uvijek volim uh, reći da um, kao što je meni nekad neko bio od pomoći mm. ili u datom trenutku mi napravio neke lijepe stvari, da sam ja sama sebi nekako, um, nisam se zadužila ali imam veliku potrebu biti u blizini takvih ljudi zato što znam da će da će oni napraviti velike stvari mm. a svakom od nas treba samo malo da ih se pogura i da, da, su ovaj, da su blizu nekoga koji je možda prošao težim putem zašto, mm. da, zašto, zašto nekom ne olakšati ako možeš a dosta ljudi da razina, i po, podosta žena izmati. ako pričamo o feminizmu se pozivaju na feminizam a podmeću noge I, tako. i to je nešto što, što ja ne volim a ako pričamo o feminizmu i općenito nekim ljudskim um, karakteristikama kao što imaš ti, kao što ima ona ili kao što imaju svi ljudi koji kod tebe dođu, vjerujem da ih tako biraš, mm -hmm. uh, su te da, da si podpomažu ljudi i da smo yeah. si ovdje kada, yeah, kada treba, treba. I, i da se to ne treba čak niti pitat nego to se nekakvom mm -hmm. injekcijom događa onda. Zapravo, Iba, mi smo te samo zvali danas. Pohvališ, možeš ići, hvala ti puno, idimo. To Osim je što mi je desna strana nije moj. Mojte, mojte, mojte. Omiljeni profil, ja bih volila ovaj. da se ovako slikam. Welcome to my sad life. <laughs> ja yes. sjedim s ove strane cijeli podcast. <laughs> Dobro, možda, možda, Kužiš, ste, možda to, ja I to je feminizam. Ja mislim, feminist, ne jan... se Ne se polirati da je to tako. Ali morate me naučiti, Neke stvari ipak ne kužim. Makar imam osjećaj, da, imam osjeća da ću ja puno toga naučiti, ali s druge strane, ja kažem, uh, girl power je nešto što je meni onak drago jako. Ovaj, ja, smatram, ja ne volim, ja ne volim taj bullshit. Ja volim ono underdog priču. Znaš, ono, ja, ja, smatram da sam ja, da sam ja iz underdog priče, isto tako. I baš sam razgovarao sa jednom sa jednom potencijalnom poslovnom partnericom. Danas ujutro ovaj, smo razgovarali o tim temama i ono na, na koji način život funkcionira kako dođeš uopće u u underdog poziciju bez obzira što smo o, a ja imam osjećaj da tu negdje tak slično funkcioniramo mm -hmm. znači comfortna zona ono comfortna zona ja velo ono nema apsolutno ništa comfort u komfortnoj zoni Ne i to ne donosi ništa dobro apsolutno i čim se ti izbaciš čim se ti izbaciš iz komfortne zone ulaziš u nešto novo, ti postaješ na neki način underdog u toj priči, imaš jedan skop, imaš jednu ljepotu, ono, opet je pred tobom ono, otvorena, otvoreno polje. Polje i ti ga, i ti ga šaraš. Apsolutno. Ali i ne samo to, nego kada si ti u komfortnoj zoni, sve, te vijuge u tvojoj glavi se ne događaju, ne razvijaju, mm. ti si... Te bi dobro. Da ideš ovak da. napred I To je to i mislim ja sam živjela u komfortnoj zoni i ne, ne kažem da to za jedan period života meni nije pasalo. Dapače, ja sam digla svoje troje djece mm. i meni je Bogu hvala da sam imala svoje vrijeme da budem s njima. Ali zaista, kad tebe žrvanje života uhvati, kad tebe... A neće to jedna stvar od jedna. Hoće to više. Hoće to da onda lupa i lupa i lupa. I onda si kažeš, super, ma lupaj me sestro. ubi me koliko do god. kraja, koliko god, jer ja znam da je ovo na, za najbolje. ne. I to se zaista tako događa. Uh, kad prihvaćaš, a to je najčešće teško i najteže od svega, e onda s tim prihvaćanjem se događaju i opcije i otvaraju ti se neke stvari i događaju se neke čudne, čudne neke okolnosti u kojima ti se nađeš i misliš si čekaj ono da sam ovo scenirala ja to tako ne bi bolje uh, iscenirala. Da, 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 da. i vjerujem mi ti svoje priče uh, si mislio gle ono ovo se nije dogodilo da bi se dogodilo ovo se dogodilo za neki Upravo. totalno viši Upravo. cilj o, ovo mora biti takav rast ovo, ovo, ovo mora biti bomba od života je, koja će se dogoditi je, poslije je, je. Jer da tako nisi mislio, vjerojatno danas... Uh, e, sad je samo da. pitanje, ono, koje ja kažem, uh, očigledno imamo, ono, rođeni smo s nekom tom pričom, bez obzira šta, šta su naša vjerovanja, na koji način mi to definiramo mm -hmm. i to, ali neki ljudi su rođeni s nekom varijantom sa očekivanjem. Ja bih rekao, od zgora postoji neko očekivanje. Ja kažem, uh, nije jedan pot primjer da te život pusti u nekoj melankoli i ovo ono, ali očigledno mi imamo varijantu da nam ne da život nam ne da Naravno. zonu. Ne da nam. I meni kad se dogodila možda konforna zona pod navodnicima, odnosno Stavio kad sam si počeo... kamenu u cipelu, ja Tako se nadam jer ja ga, ga stavim. <laughs> jer se bojim, čuj, ne, da. Ne, da, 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 mi je <laughs> ja ga nisam ni stigao, ja ga nisam ni staviti, meni ga je poslo. Život, Kužiš, poslo mi ga je i onda, i onda kad kažem, ono, kad smo ušli u tu varijantu, kad sam ušao u tu priču da, da, da sam se su, suočio sa svojom bolesti, ja sam automatski ono sagledao, ja sam rekao, to ne biti to. Ne biti priča, da ja sad imam bolest, da ja sad, meni to poslom da ja sad patim i da ja sad sam u depresiji. Ne, i ovo. se. Dobio sam to kao poruku, neko, ajmo napraviti. Ja kad sam si uspio na neki način pročitati tu poruku, ja sam išao dalje. I s druge strane, kogod misli, u principu, zašto ja volim s mladim ljudima ono, mm. o, takve stvari, šerati ovo, god misli da, da život dolazi u nekoj formi na koju mi kao čovječanstvo očekujemo, a to je kao sve će biti sjajno. Mi imamo jednu prije, to se sad vidi u ovoj koroni, u ovim sličnom. Mm. Mi bi htjeli da nama sad neko kaže da 13. četvrto... Če to nestati. Če to nestati. Točno u 12 sati ono, mi ćemo napraviti na trgu ili na trgovima doček, odšek ili šta gotovo, proštaljku i to će otići. To, tak naša funk mm. psihologija funkcionira. Ja sad kažem ono, kad bi ti neko rekao da tvoj život, moj život će se sastojati još od ne znam, iskrenuti iz globova, od našo uh. no, da A s druge strane, zamisli da ti neko vele da će ti 40 puta uh, puknut nokat u životu, ti bi rekla, what the fuck. A s druge strane ti neko kaže, da, to znači da će živjeti do 98. godine. Znaš, ono, niko ne uzima taj kontekst na način na koji to funkcionira. I mi smo svi bića koji bi htjeli jako veliki komfor. Ali nema, nema uvijek da, komfora. ali znaš Šta, Neke stvari ti trebaju da rasteš. Je, Neke ali da te znaš nauči. šta, ne svima. A, ne Koliko svima? imaš ljudi oko sebe kojima, kojima se ne događaju velike stvari. Oni nisu spremni. Ovo nije njihovo vrijeme. Ovo je nije oni taj, prođu život. Kroz taj život. I oni i... prođu kroz taj, taj život. To... možda su ga odradili nekad prije ili će ga odraditi nekad kasnije. Imam jako puno ljudi koji su blizu mene koji neke stvari ne mogu niti zamisliti da im se dogode. Mm. Jer oni to niti ne bi mogli ostvar... yeah. desiti. Nima... Yeah. Mislim, iz, izgurat. Niti im se to onda pošalje. Mm. I meni je to cool. Yeah. Znaš šta, zato što... Um, Definitivno nisam ta. <laughs> da. Jasno znači da sam jasno drugačija. Ali ne samo to, nego A, meni je si lijepo... Malo čitala, jel da? Malo i da, ne, malo dobro, si to naravno. Svi smo mi do neke godine nešto naučili. <laughs> ne, ne, ali, ali život malo si se i malo... u tom i duhovno. Da, malo, malo si si nas je neke svih život je je. Obradio, ovaj, obradio, ovaj, obradio da, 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 da ovaj, nađemo neke odgovore. Ali ovaj, e, to nije loše. To je super kad ne, znaš ne. da ono, imaš i ljude koji... Se znaju uvijek imaju nekog na kog će se oslonit, znaju da je backup uvijek tu negdje. Da, da. I lijepo ti to gledati. jer vidiš razliku, znaš. I ja volim imati takve ljude jer da smo svi fajteri, mislim da se svi mi tako koji smo fajteri družimo, mm. pa mi bi se jedan dan malo i pošorali znaš naravno, jer o, bili loši naravno, dani naravno. i onda bi bilo, čuj nije mi dan uh, ne kužimo se, ali onda naravno. ti da život uh, ostalu ekipu koja te skalma, koja te, no, pa ti te njih sniri, digniš, digneš pa yes. pokažeš svojim primjerom tako da svi ti neki ljudi koji su oko nas su tu, oh, ovaj, trebao biti balans yeah, je to sve. Je. Yeah. A imamo priliku danas je velika, velika, stvar je ono, ako smo, ako smo nešto naučili. I sad kažem, svako je na svom nekom putu i svako je na svom, ono, na svoje skali negdje. Ali, ovaj, hvala Bogu imamo tehnologiju da možemo o takvim stvarima pričati. Možemo, ono, mislim da mi svi duboko imamo neku odgovornost prema tome šta ćemo napraviti. To ti recimo priča, ja volim, ja volim, zato smo mi, ono, kad smo radili ovaj, ovaj show, šta u principu sa, sa, sa mojim poslom nužno nema veze. Mm -hmm. Nema veze s ničim. Mi smo od jedan rekli ajmo, ajmo raditi na stvari, zato da ja imam potrebu to raditi. Mm -hmm. Imamo potrebu na neki način komunicirati. I onda smo, zašto smo rekli ono no bullshit? Zato jer, recimo u ovakvim situacijama, ja kažem, svaka priča se može ispričati na dve strane. uvijek. Tvoja priča uspjeha Svakom se može ispričati tako. I s druge strane moja se može. Da, mi smo puno smo radili, razmišljali, strukturirali i onda si ti jednog dana došla, sjela si i napravila i rekla si ono, aha, ali, ja ću napraviti Ali da se najčešće to tako ne događa? Apsolutno, nikad se znači, nikad ništa što sam planirala se nije dogodilo. Niti Naravno. onog čega sam se najviše bojala se nije dogodilo. Dogodilo se apsolutno sve upravo drugačije. To. I, I to ti je čak života. I često to. si znam reći, ono, stvarno, strah je nešto što želim izbjeći uopće tu riječ, ne želim komunicirati, mm. ali dogodi se, znaš, što, znam. Dogodi se. I onda se kažem, čekaj, šta god si se bojala, apsolutno ti se nikad nije dogodilo. Ono što nisi očekivala niti u najluđem snu, to je takva čarolija. Mm. Da je to nevjer daj se pusti, pusti. bude ovako, tako što će biti. Da. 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 I to je zaista tako. I, I od onda počneš Ma da onda ti živiš jer ti, oči, ti primaš šta dolazi znaš da je tvoje. Ideš, uzimaš. Mislim, možda mi se to ne sviđa, ali vjerujem da je moje. Nećem će me odvest, dovest. Mm. Tako da mi je to neki moto. Eto. I tako su se neke velike stvari dogodile. I očekivanja, očekivanja Ubijaju. ono što imamo dok ne znamo, tako je. Dok ne znamo kako stvari funkcioniraju, onda mislimo da su stvari jako, jako definirane. Da jako mm -hmm. ovo, da jako ono, da ne znam, otvoriti, pokrenuti svoj biznis. Ti si pokrenula u principu, ajmo, ajmo, samo taj dio, ti si, ti si krenula otako, tako, u, u, prije iz svog žurnala si krenula sa jednom drugom. Ja sam znači, da, da imala, sa, uh, imala sam partnerstvo u jednoj drugoj firmi koja je uh, tada meni bila izlaz iz neke te moje konforne zone. Mm -hmm. Sad, da li sada ona konfortno? Ja sam onda mislila da je. Ali to nije bilo, znaš, mm -hmm. ono konfrag. Ja sam u stvari bila podređena nekom drugom životu, no. nećem drugom, ži no. tužem životu. No. Moja odluka, moja no. želja. Dakle, uopće to nije neka uh, stvar kom, za kojom ja želim, da ja bi to sve ponovila. Ali sam ja od je u meni tinjalo da ja znam da ja moram nešto, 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 nešto. Sad šta će to biti, ja nisam pojma imala. No. Ja sam samo znala, gled, dijete mi je rodilo se treće, malo mi pelena dosta, dojenja još više, nešto se mora dogoditi. I uh, kako smo se mi spojile, to se dogodilo. Dogodio se taj mm -hmm. projekat koji evo i dan danas postoji i ovaj, u stvari da nije bilo tog projekta i tih nekih loših um, mm -hmm. situacija iz toga, ja ti nisam sigurna ja, nisam da bi se dogodilo ovo. Tada mi je to izgledalo najcrniji scenarij i tada se moj film u glavi generalno počeo mijenjati. Poslovno. Privatno sam ja sebi već neke druge stvari objašnjavala kroz neke mm. životne probleme, mm. okolnosti, bla, bla, bla. Poslovno sam to tako počela percipirati i uh, imaš, znaš, ja imam taj jedan moment u sebi, no dobro, ok. Ne može, da, ne, gled, to sad tako ne može biti jer dve godine, sve možeš vratiti, i novce, i, i ne znam, i prijatelje, i odnose, popraviti vrijeme. ali vreme, je ne. Da. Znači, to ne, mogu, ne prihvaćam da je da. to nepovratno. Ja iz toga moram izvući najbolje. Na, najbolje. Ja sam došla doma, ja sam rekla tada svom mužu, gledaj me, ovo nema smisla. <laughs> znači, realno, ovo fucking nema smisla. Znači, ja sam dve godine bila negdje i sad toga više nema. Šta ćemo? <laughs> pa dobro, šta sad mislim, nije o glavu. I kažem, uopće nije stvar o glavu. Nije stvar u glavu. Znači, uopće nije stvar o glavu. Ja ne odustajem. Dobro znam. Poznam te, znam te, <laughs> znam te. Ja kažem, ali ne znam te u ovom segmentu, ja kažem, pa ne znam se niti ja. Ja kažem, ajde da vidim tko sam, što ja to mogu? Ne trebam ti reći kako sam se bojala. Ja sam ti okupila te svoje cure, ovako sam imala bilježnicu neku. Evo jednu žurnalovu da. recimo. <laughs> ja sam rekla, ako ja to danas ne napravim, tj. ako ne napravim u sljedećih šest mjeseci, ja to neću nikad napraviti. Ja sam ti sebi nacrtala kako će moj portali izgledat. <laughs> Ovako, na papiru. <laughs> <laughs> Baš je lijepo to ja. Onda je tu <laughs> pisalo to. Mm -hmm. tu su bile to, išla sam se malo, malo sam čačkala da vidim, pa to, pa tu bi moglo ovako, pa nešto, možda taj neki magazin koji bi još ekstra mogla prodavat. Sad su mene cure gledale, ok, šta ćemo s tim? Ja kažem, pa to će sad neko napraviti. Ja kažem, ovo će biti žurnal. Sjećam <laughs> se, Tina Bačić je bila kod mene. Kaže, ja, pa dobro, mislim, super je ime a šta ćemo s ovim? Ja kažem, pa dobro, već sam kažem da imam viziju. A veli ona, pa okej, okay. za koliko to treba biti vani? To je bio, ne znam, 11 mjeseci. Ja kažem, lonč ćemo, lon ćemo imat u, u veljači. Ja kažem, pa ti se ja kažem, ne, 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 to će se dogoditi, ajmo skupiti ekipu i to. Uglavnom, mi smo kod mene to crtkarale, one su mene gledale. Misle si, ovaj pukla čovječe, šta se mi je dogodilo, stvarno. I uglavnom, mic po mic, kako sam još imate kontakte od priješnjeg posla, pa mla, pa ta, ja sam, znaš, ja, da, ja da, nemam da. problem s cegom. To je moja prednost, a mislim da je to mana ovog da, cijelog, najveć, svijeta. Najveć, cijelog svijeta. Najveć. Ja sam ti lijepo uznala svoju tu bilježnicu, <clears throat> jako mi je bilo bitno da je lijepa. <laughs> na, na. Klasika. Na, na. <laughs> jako mi je bilo bitno da je lijepa. Ja sam se lijepo išla od agencije do agencije, došla sam kod Lani, ja sam rekla, čuj, Lana, ja želim raditi daj nekog dizajnera, pa sam išla malo tamo, pa sam išla malo vamo. I uglavnom, mi smo fakat to napravili. <kuh> ja sam izabrala, odlučili smo da će to biti na WordPressu, oni imaju neke teme. I još su one u čudu mene gledale, ali mm -hmm. ja sam nekla, cure, mi radimo, plaća mi je do sljedećeg mjeseca. Kako plaća <laughs> Ne postoji <laughs> Nema ništa. Nema ni firmu, kako znači, plaćaju. <laughs> Kažem, ja sam u 12. mjesecu sebi otvorila firmu za Božić, za Badnjak, poželila sam se sreću znači, Badnjak, svi gori grad, sve, znaš da sve radi do 12, ja sam se lijepo išla u firmu. Ja kažem, od prvog mjeseca, prvog prvog smo svi negdje i radimo. Šta radimo? Pišemo. Vi Pišemo. pišete, <laughs> ja, ja ću stvarat. Ne, ćemo. što ćemo. Uglavnom, onda smo spojili, ne znam, it bla, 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 spojila sam tu neku ekipu. Bili smo kod moje prijateljice, sad mi već i prijateljica Lana iz Alerta. Ona mi je užasno puno pomogla. Dala mi jednu prostoriju. Bog Bili Lana. Smo, Bog, hvala Lana. Bili smo u njezinom uredu. <laughs> I ona je gledala tako u nas u čudu, došlo je nas pet i to ti tako se počelo. Hoću ti reći da mm, ti se treba osjećati noge u životu, da e, i amputiran kreneš negdje. Ja nisam imala potpuno znanje, ja sam imala iskustvo sa gotovim proizvodom. Mi smo dobili franšizu, mi smo radili... E, meni su pojmovi bili nepoznati dosta toga. Ja nisam imala problema reći nekom. Ču, ja ti to stvarno ne razumijem, no, no, da, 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 mi to i objasnite. objasnite. I ova ja sam tako učila u stvari. <laughs> u stvari. I, ovaj, uh, i ja mislim da je to prednost. Jer kad ti od sebe ne praviš ne, uh, famu i kada... No, se ne f, m, foliraš da si netko tko nisi. nisi. Znači, ja, da, to je, to je puno jednostavnije. Zašto da ja sad s tom to dođem raspravljati o pojma nam ti Mislim, ja to fakat ne razumijem, ali ja znam što ja znam. Ne. Ok, ovo, je, ovo, ovo sve ja znam, ja ovo pojma nemam. Ko će mi to raditi? Ajmo naći ljude. Ok, ti znaš to, odlično, vjerujem ti. Hoćeš me naučiti, hoću. Ti znaš to, možeš. Uglavnom, tako se to počelo događati. I, o, i počeli smo stjecati pobjerenju. U stvari, oni su počeli vjerovati da ja sa tom svom voljom, da ću zaista, da ću to dogoditi. to ti ništa nije išlo preko noći da se to dogodilo čudo. Ja sam išla step by step. Znači, od jednog čuda koji se tamo dogodio, ja sam išla od zero. Znači, od ovog... I mi smo zaista u tih dva mjeseca imali smo neki plan da napunimo taj sajt uh, sa nekih dvijesto i nešto članaka. Da nešto ti ljudi imaju pročitati kad, mi, kad budemo online. Uh, ekipa, moram ti reći, koja je tada započela je bila, dok se nisu po poudavale, porađale djecu, cijelo vrijeme sa mnom. Znači one nisu odlazile, one se vraćaju, tu smo, uh, što puno govori o jednom ja. timu. Da. Uh, ja nisam klasična šepica, ja nisam, ja dobijem dva put uh, u tri mjeseca lagani slom, ali ovaj, to zna, da, oni to znaju. To je... <laughs> to je najčešće za nešto što uopće nitko ne bi rekao da se treba poludjeti, a za ono što se treba poluditi ja uopće ne poludim, tako da sam <laughs> vrlo nepredvidiva, ali ovaj, uh, sam jako pravična. Mm, užasno poštujem i uh, pamtim sve i jednu osobu koja mi je tad bila od pomoći. I Uh, znači, kogod dođe raditi kod mene, uh, ima samo jednu stvar. Ljudi koji su ovdje od početka imaju tretman bolji od mene. Znači, oni su apsolutno sve. Oni su najbredniji. Znači, ne ja, ne vi, ne taj neti članak, niti taj budžet od eventualno tvoje agencije, nego samo oni koji su bili uz nas, koji su vjerovali. I naravno, sve ovi koji su, koji su došli putem, koje njegujemo, čujem, čuvamo i ne znam, i lijepo surađujemo, ali sam jako, jako zahvalna svakom koji je prepoznao e, prvu moju inicijativu. E, mogli su oni mene privatno voljeti, ali Znaš, posao sam. i privatnost, ne, ja jako imam veliki krug ljudi i mogla sam očekivati od pomoć ali ja nisam tražila pomoć za mačko vreći, nego ja sam tada prezentirala nešto. To je moglo uspjeti i nije moglo uspjeti, ali uh, to povjerenje njihovo i to je vjera u, u projekat, to je isto mene, meni je dalo takav vjetar u leđa i toliko su me zadužili da sam ja shvatila, gle, sad ne da to mora, nego to mora eksplodirati. <laughs> Znaš, to, to, znači ja sam u stvari imala motiv uh, ne sebi dokazati. Ja sam duboko, ja ni dan danas ne mislim da sam ja ne znam kakvo čudo napravila, ja sam samo išla, išla, radila, radila, idemo, moramo. Ja sam stalno željela uh, dati zahvalu svakom ko je vjerovao u, u nas, u mene i u projekat. I ja mislim da su to ljudi prepoznali. I, i, ti, i bez, ta, bez svih tih ljudi ja, ja bi ovdje s tom pričala o svojoj djeci, o nekom drugom poslu, ali ja sam sva, Da, ne bi, ja nisam, ne brijem. Ali ovaj... Ali bez svih tih ljudi ja, ja to ne bih mogla napraviti. Daleko od toga da, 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 da sam ja tu i da sam... Znaš, da sam A ti to ljudi sve... su povjerovali u principu u toj, u toj Ja u toj mislim toj prvi, da sam energetski ja... Uh, uh, A donijela uh, si ti to? Da. Nije to sam tak. Slažem Mogli se. Mogla si ti ispričat najbolju priču? Je, ikad ali, ja oni zvoljet, ali ja sam bila unutra. Ja mislim da su ljudi osjetili, uh, mislim to ću sad reći za sebe, možda glupo zvuči, ja nisam fejkerica, ja nisam slikačica. Znaš, ja, ne dođi, ja, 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 ja ću to sve napraviti. Sve što ja trebam za žurnale, ja ću to napraviti. Ali ja sam unutra, ja sam uh, sa svakim na jedan na jedan. Ti živiš to, Ja, ja, ja živim to, ja se posvetim tom. Ja, ja možda ne mogu zapamtiti sva imena, to, to mi je mana. To mi je mana, ali facom. Znači, nema majice da te fulam. Znači, nema majici. Znači, nema majici. Ja se sjećam priča. sve i jedne osobe. Jedne riječi lijepe. Uh, mislim, uh, ne znam, i, i pohvale, i kritike, i, i savjeta. Ja sam svih uzela u obzir i naravno mm. da sam ja napravila po svome, ali, ali ljudi su ono, su, su ti koji su zaduženi za, za uspjeh ovog portala. eto. Baš me Borjan bio pitao uh, Bog borjen. Da vam malo ispričam o tebi neke detalje, pošto ovak ja Nije baš, no. svaka ti čast. Ti, ti si, jedna od rijetkih osoba u ovom podcastu koja je mene onako lijepo zašutila. Ja se zavalio tu u stolac <laughs> i bi ja šutim Da, to sam jesu htjela reći. da nije reć. Da, to nije baš uobičajeno. Zato s jedne strane <laughs> ono, uživam u ovoj priči zato, i, i, ono, ti pričaš tako ono, ko da mogu, ko ko da mogu, crtati, mogu crtati sve stvari koje se događaju kako se događaju na koji način. Jer ono, u principu dijelimo tu jednu, jednu priču ista, ista stvar. I zato mi je taj no bullshit priča je toliko bitna da ljudi, je... da da buduće Ive, buduće Nike, Tomice, kogod da. I, na koji god i Zato način. ja volim njih, zato što da. ja vidim da oni to rade srčano Upravo da oni tome. uživaju. Ja, ja, ja kad smo vas angažirali na onaj uh, proljetni park kad, kad je bila hiša, kiša, pa, to ja sam toliko tužna bila. Jer ja, mm. ja sam se veselila njima. Znači. Da li ti to vjeruješ da sam ja te, ja sam vas gledala, ja sam to jutubirala. Ja znači ja sam njihov fan, jer ja obožavam tu njihovu energiju. Ja sam gledala sad ovu novu ekipu mm. uh, koji su išli posle vas. Znači meni, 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 meni to dođe do suza, zato, zato što znam da prije svega iza njih ne stoji nikakav uspješan tata ili mama. Možda sve to i oni postoje, ali to se iz vas ne vidi, to vidi, pa vidi se iz se vas energija, neka energija želja, želja. I, ta, i ta želja je meni uh, uh, dokaz da su oni živi, da, da da to pipljivo, da to postoji. Ta emocija kad ti čuješ kako uh, ti mladi ljudi to odrade. Ja sam ja nisam bila mlada kad sam ja to sve započela, mm. <laughs> samo da ti kažem. Znači, ima mlada. nije niko od nas, da zato drugi kontekst. To je totalno drugi kontekst, drugo vrijeme i uh, um, ja ti mislim da su ti oni uh, svi puno pametniji od nas. Yes. Sve. Znači, i brži. brži, pametni. Ja, ja, ti, ja se za njima divim i onda ja volim imati takve ljude u sebi zato što ja. oni mene puno nauče i ja tu energiju poprimim i onda, znaš, meni nekad, uh, znam, I držimo doći... držimo se mladi, ali Da, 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 da to ja nikom se držim reć. njih, da. Nećemo to nikom reći. Ovaj, oni nas čine tako da, ano, ano. da su oni... Uh, jako yeah. volim mlade ljude koji imaju ambiciju yeah. i i zato što ja u njihovo doba to nisam e, nis, ne da nisam imala ambiciju nego mi je život odniju u neki, neki drugi smjer ja sam za 24 godine već imala dijete naš, e, ali sam evo se sad ostvarila mm. sa, sa ovim godinama ali bitna je stvar jednu još ovako ovo je, ovo je isto jedna, jedna vrsta ono, distrapcije odnosno načina na koji biznis u kojem, u kojem smjeru ide možda, možda smo mi na ovim, na ovim područjima pioniri ali smatram da čovjek ne treba biti, ono, učile su nas, to točno vidiš po etapama. One za 70. i 80. su krenule u tom varijantu, ono, cutthroat business, što kažu. U Americi je to krenulo, mm -hmm. ono, korporativna, korporativna politika, evo. I znaš, ono, mi moramo, malo ne rat. Ja mislim da se u tome ja ne bi, na primjer, snašla. Niti bi se... Uh, A mi mijenjamo da, da, mi to mijenjamo, ali niti bi se ti, niti bi se ona ne. našla u korporaciji. No. No. Ja to ne. cijelo vrijeme svojim curama govorim. Prednost našeg posla, ja ne bih ja da vam da vam ukazujem često na to da ne bi bilo da sam da. vama iznad glave, ali zaista mi ne funkcioniramo kao korporacija. Korporacija guši. Ona guši energetski. Ona kreativu guši. Ona, u, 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 ona ti ulijeva strah. Ja to ne želim ništa. Mm. Meni je dosta strahova u životu. Meni je dosta uh, uh, ljudi koji, su, uh, koji su cijelo vrijeme žele nametnuti da su pametniji od mene, da su bolji od mene, koji, koji su mi... Ja, ja, ja se uopće ne želim na, na, natjecati s nikim. Mene to ne zanima. Mene, mene uopće ne zanima tvoje mišljenje. Da li ti misliš da, da sam ja... Ok ili ne. Ili ne. Da. Ja za ono što je, meni treba, ja sam sebi dovoljna. Za ono što ja želim rasti, ja ću to bez obzira na tvoje mišljenje napraviti. I ne želim da ti ljudi sa posla odu isfrustrirani, mm. a ne želim niti da mene... Danas Frustriraju. Više itko frustrira. Jer, jer ja sa... sa u nekom periodu života sa dosta godina sam imala puno manje samopouzanja nego sa 20, nego danas sa no. 43 za koji dan. Hoću ti reći da, da ako ti nisi dovoljno jak karakter, to djeluje. To te, Znaš, to te, to, a to ti opet je. ide od kuće. Ja, ja uviđam, ja točno vidim kad je netko iz stabilne obitelji. Ja, ja, ja to primijetim. Užasno se to vidi. Ja, ja, znači, e, vidi se, po ne, ne, ne znam kako da to objasnim, imaju te neki Siguran stav. Kad, znaš, to samo pouzdanje, ki ga ti dobiš doma, znači, to je, ljudi, to je fakultet, to nima, nima jače snage od samo pouzdanja od kuje. Yeah. A iz onoga, što smo rekli, self-awareness, kad se prepozna človek, kad začne, naravno, nikada do konca, vedno je to proces, ampak kad spoznaš sebe, ono što si rekla, ok, tu sem dober. ili dobra. Ovo ću, ovo ću, naš, ovo ću sagledati, ovo ću naučiti, ovo ću uzet nekog. Ko je pametniji, ko pametniji od mene, to zna. Ali to, to je okay. Ali to je ta dobrota i, i na neki način ljudskost u biznisu. Ja mislim da smo mi dokaz da možemo. Ali na kraju, na kraju cijele priče i, i tvoj biznis i, i ne znam, i moj biznis i naše te neke stvari. I ima dosta ljudi koji funkcioniraju. Na kraju su uspješne priče. Ma Mi da. Mi dobro živimo toga i funkcioniramo, a nismo nikom odrezali glavu. Mono uh, ono, mirno spavamo. Nemamo, ono, ja sam rekao jednu stvar, uh, isto sam odrastao u, u nekoj, priči, ono, isto tak, uh, stvaranja slike o sebi, šta ja želim biti, kud ja želim biti. Naravno, biznis je nešto, mene je to uvijek vuklo. Ali onda sam se gledao, jednom, je, ja, sam u jednom periodu života smatrao da ja mogu biti taj. Uh -huh. Da ja mogu biti onaj cutthroat, znaš, da mogu ići, da mogu rezati to, ja ću tebi reći, sad ću tebi reći, pa ću tebi reći, pa ovo, pa ono. I onda shvatim da je to out of character. Da to nije moja priča, ja da. da to nije moja baza I da mene to ubija potencijalno I da to mene ruši I onda sam rekao, ajde da ja probam neke Ajde da ja probam stvarno kako osjećam i onda kad s druge strane skužiš da možeš se razgovarati s ljudima na nekoj normalnoj bazi da možeš ići prema ljudima pozitivno a ne zato što smo mi u nekom odnosu poslodavca ili ne do bog klijent ili dobavljač sad znači ako je netko pod po, navodnicima u podređenoj situaciji i kako sam došao do toga došao sam do tog eventa na kojem sam ja bio između ostalog mm -hmm. na kiši i jo, mm -hmm. da dogodila se kiša da dogodilo se da smo stali svi pod onim krovićima i ovo i da je nešto meni je bilo žao zato jer ovaj, ne samo što mi je bilo žao da, da, da da, jer sam vidio da, da si ti na neki je, način brojno, da, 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 bila online, da. u, u takvoj situaciji ali to je ono viša sila evo, i s druge strane žal mi je zato sam vidio da ste priredili nešto što je lijepo evo. ali iskreno ću ti reći nama je svima bilo super i to ti je ta tvoja energija koja tebi nisu došli ljudi pogledali pazi da ti živiš ono, ja kažem uvijek ona priča, živiš od mača, gineš od mača. Znaš, ono, zake, Zašto u, u određenim sredinama u Americi, zašto se stalno upucavaju? Zato stalno svi nose te pištolje. Jo. Šlajno, ja. Nemoj nositi pištolj, nemoj mahati. Nećeš biti u iskošljaju. Nećeš biti takve. I neće ni Slažem tebe se. niko pogoditi. A to je tebi se isto dogodilo pošto si ti takva kakva jesi, pošto imaš energiju takvu kakvu jesi, na kraju šta se tebi dogodilo, tebi su ljudi ostali. Tebi su da, su bilo ljudi na dobro. Ja se nisam nijedno je brinula da neće doći ljudi. Znači, ja sam odmah rekla, ako ova kiša i padne, svi će doći na žurnal partiju, zato što da. to je, to je jednostavno institucija postala i ljudima je svima uvijek da, lijepo. Jako svi velika očekivanja i to je, ti si sad napravila jedan brand i nikog uopće ta kiša nije brinula. A stvarno, da, niko. Ali opet je to taj ljudski moment, ja mislim, znaš. Je. je. Sursa, a da si ima ne jako ne puno nata koji su ono ho koji su ovo uh. koji su ono koji ja na kraju uh, ma ne naš kečo trećil eh uh, ili ne ali recimo osobno ja ono, uh, radiš cijeli dan. Umaran se, umar, se Ne, da, da mi se, brate, mili. Ali na tvoj, ne zato kaj si ti sad tu, nek ću uvijek, drage vode, jer mi je dobra energija. Da, mi je ne, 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 dobar da, feeling. Da, ja da. znam da je dobra priča. Ja uživam, mi dođemo, žena, ja dođemo doma i onda otvorimo onu tvoju kutiju. <laughs> da, <laughs> da, što, a da, domica dolazi na imene partije samo zbog poklona. Upravo to. Upravo <laughs> to. Tako je. I i onda mi je super. ja ja gledam stvari, onda mi je super vaditi ono, vadit proizvode i gledat, aha, kak je ova suradnja nastala. Aha, zašto I zašto ima neku priču i da to ja volim priče. Ja sam ti Sanja. meni to sve treba imati s vezom i i za veze i sa vezom i daj mi tajnu vezu i daj mi. ja ja volim mašta, ja jako volim uživati i vrlo sam moja najbolja strana je moja kreativnost ja sam znam da sam tu tata i... Um, uh, meni do detalja mora se posložiti. Pa to... Meni to tako je privatno uh, da. kući. I, da, da. Da, tak, ali ovaj, ja to volim. Ja to uživam zato što ja mislim da ti tada odaješ poštovanje sve jednom tom klijentu. Uh -huh. Ok, je. ali svejedno svom gostu. Jer um, tamo budu mojih 15 ljudi koji su meni intimni prijatelji. Ja njih niti ne vidim. Znam. Ja njih ne vidim. Meni ste važni svi vi drugi. Ja, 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 ako ja pokušam doći do svakog pozdraviti, da, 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 na, da, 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 ja, ja sam dan poslije, krk, Da treba ti jedan dan da se <laughs> ušteka. Da, znaš, to, je, to, je, to mogu raditi ljudi koji imaju jako puno energije, koji znaju odbit od sebe ili napraviti, um, date energiju, a ne primiti um, Loš. lošu, da. I to je, to je jedna stvar koja, koja je moja prednost i znam to dobro izbalansirati. Uh, I ti eventi, da, na kraju od cijele te priče žurnala i portala i čitanosti naše koja je izvanredna i, i svih tih ludih brojki, u stvari mi svi živimo za ta dva tuluma. Da. Jer onda, Naravno. pazi, ja tamo ja, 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 m, prvi, dva, tri puta, ja nisam znala pola klijenata. Ja to nisam stigla upoznat. To se zna da svi se mijenjate, odlazite tamo, vamo. Sam. Ovaj mi je sad u ovoj agenciji, pa mi je ovaj, pa ja onda pulam. Ja kažem, Kristina, daj mi samo reci kakav se transferi dogodio, koji gdje, da ne pulam ljude, razumiješ? Da, ali ja, ja kažem, oprostite, samo mi se, znam gdje ste bili lani, da li ste na istom mjestu ili Bravo. <laughs> ja, ja sam vrlo neposredna ja, i ja sam iskrena i uh, mislim da je, to, da je to ovaj, ključ svakog uspjeha. Uh, zato što nema zakulisanih stvari. Znači, Čisto. to je toliko jednostavno. Ja ne mogu fulat kad ja kažem istinu. Znači, mi ne možeš zato... sam, ne, pa, nema, nema ne možeš sam sebi napraviti zamku ako si, ako si iskren. Ne? E I zato ti ljudi ni ne znaju zake ostanu tamo ono, u lokvicama i ovo, ono, ali jednostavno ostanu. Ali im je energija dobra. Zato da. je svrha spuštena dobra energija. I to što ja pričam i ljudima općenito u komunikaciji svemu. Znači, ono, bez obzira što mi mislimo ako nešto pričamo, a da druga strana ne čuje jer smo odvojeni, jel, stvara se neka energija. I to Naravno. je ono što kažu, uh, misli stvaraju riječi, mm -hmm. riječi stvaraju djela, djela stvaraju to navike, navike stvaraju karakter. I, I to, to, je ti čin, stvar... to ti, I ti, živa ti postaneš istina. karakter, postaneš da mrziš ne daj bože, da si nesretan, jalan da si da jalan, ljubom, nezadovoljan moram, da. i sve i to ti se onda osjeti. Jek. I onda ljudi jednostavno ne osjećaju dobru energiju tamo, uh, dođu, možda jel su ili mi je ruka zavrnuta, mm -hmm. jel možda kažu, aha, ona je Iva ili ona Nika, ili ona je tomica, znaš ne, ne moram ih vidjeti, ali su bitni iz nekog idem, razloga. Tamo, idem tam, I onda vidiš puno onih faca kaj, he, eh, sve usiljeno, i onda da, čuješ, da, da. I onda čuješ onu ispriku, oh, je znate, ovaj plin ostavio doma, Ova ima baš... Imam pesa. Imam pesa, slik, Zorane, no, ne, ja to stvarno ono kažem, sad će svi misliti da se vjerujem Ne, ono imam <laughs> I ljudi, i ljudi ti pobegnu, i ljudi odu, ili šta god da se napravilo ili god priči, i zato kažem, taj neki new way, ono, ima, ima postoji, taj, postoji taj novi neki pokret koji se kaže, koji, koji ono ima, čak ne ima podcast, i ono, CEOs, where sneakers i to je sad sve se olabavljuje, sve se zna, ali nije čak, ni poanta, nije čak ni poanta toga, ok, mi ko nacija sad želimo biti da nam je sve ugodnije i ovo i ono, ali s druge strane je ta priča gdje je taj kindness, gdje je ta, je ta ljudskost jedni prema da. drugima, ja mislim da se vraća. I to se treba u svim segmentima, biznis, To se ne da. samo u našem poslu, nego općenito. Znači nitko sve. me ne može razoružati kao ljubaznost i lijepa riječ. Znači Okratno. ti mene, ako želiš poniziti, a ja sam možda zgrešila nešto, a da nisam niti svjesna, ja sam gotova. Znači, ti si mene ubio. Nema te ružne riječi koja mene može da, da. Uh, uh, pokorit, uh, uprljat, uh, rastužit. se Tu se, budi ego. Mi... Tu se ego to, je, to je čisti ego. Čisti Nego, ego. Nego kad ti me... <laughs> znači, ž... majko moja. Znači to, znači, to ne želim da mi se dogodi. Mm. Mm. I, ova, I želim tako funkcionirati. Evo, to je, to, želim tako funkcionirati. Mm. A imala sam kušnje. Mislim, šta, sam znaš. Ono, Imali smo situacije gdje bi najrađe nekog poslao, znaš mm. mm. I onda kažeš, pa on to hoće. Da. On baš to želi. Da, da. Da, da. Ona baš to da želi. Vidi, da te vidi, da te Ali nekad bi dobili. Znaš, u nekim fazama dok se ti ne naučiš, ti, ti si nezgrapan. Mislim, to je u svemu tako. I kad odvučiš bicikl, pa voziš pa padneš, ono, da, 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 다, da, zapneš na pedalu. Znači, ona se mislim, aha, to smo, to smo. E, nećemo tako. I onda ti obegneš. Znaš, kako ti se ta energija promijeni? U sekundi. Samo moraš tajming dobar osjetiti. Moraš Nauka. broj do deset. Broj do deset. Da, Mi, svašta, naravno. svašta, svašta se znalo događati, ali evo, žurnal je zaista... Ne znam, ja, ja isto tako po evo, sad je 2020, pet godina. Pet godina si, jel? Mm -hmm. bravo, bravo. Da. Da, Dobro, aktivnosti čevali. u principu ti si dosta i ovaj, sad, naravno sad, sad, to to nam je dosta česta tema i tu i pričamo općenito o kanalu, o kanalu ko uh, Da ja bih baš sam to htjela da s vama skomentiram te društvene mreže mm -hmm. uh, i taj Instagram. Znači, ja sam bila tip koja nisam imala Facebook, imam ga i danas, ja nikad to ništa mm -hmm. ne radim. Instagram se dogodio meni isto slučajno, kao mm -hmm. i sve svima vama bi rad. Mm -hmm. Ok, mm -hmm. možda ja sam ga među prvima, ja mislim, otvorila 2 i 12. Kad je došlo? Da, da. 2 12. U srednjoj. srednjoj, tad smo svi to kao... Da, 2 i 12. Šta smijeka. je to? Ajmo staviti slike. Onda Da, da, da. Si dvane dvane smo... dvane u srednjoj. Isuse, <laughs> kako njega. Ništa ti ne zna. Dobro, sve se še okay. še I uglavnom, ne. meni ti je Instagram pomogao jako puno, zato što u početku cijelog žurnala sam, je, sam žurnal bila ja. Jo, ja, li, lice Naravno. projekta, ne. I ja sam uh, težila ka tome da žurnal bude žurnal, a da ja ostanem ja. Pa jednog dana da ja mogu biti ja, <laughs> a da žurnal Može biti bude neovisan svem u svemu tome. Super, da. I uh, da bi se to sve dogodilo, mm, pomogao mi Instagram, jer sve jedna moja neka suradnja koja... To svi su počelo sve spontano događati, Znaš mm. da nisam niti... Znaš, Nekad bi, ajde, molim te, možeš mi dignuti, pa da, dobro, okej. Okay. Sad to, znaš kako funkcionira. Da, da. I uglavnom, onda sam ja rekla, okej, okay, ajde, ajde da i to neko, taj neki interes prema tim slikama iskoristim, pa da taj brand, yes. onda da, da skupljam, Tako da je. skupljam sve te klijente, ljude i da ih forwardiram tamo. I uvijek sam onda rekla, okej, okay, mo, mogu ja, ali, mislim, moja sestrica žurnal je isto željna svega, pa evo, ja bih volila da to bude Ovaj, win, win. Win, win I da smo mi sad u paketu. I onda je taj paket prestao biti paket, onda smo sada mi postali uh, dvije prijateljice. <laughs> Tako da ovaj uh, žurnal sad evo postoje kao žurnal, ja sam privatno ja i, i dalje iskorištavam samo sebe da bi uh, deo ovaj, funkcionirao i to mislim da A, dobro iva, radim. Iva je. Radić na Instagramu nije ni deo, ni deo, ni deo, Ne, ni ja sam ja. Samo ne, ja. sam samo ja. Da, i, ovaj, uh, i uh, onda sam uh, znaš kako ti se zna za reda da pokuš, imaš dosta tih nekih suradnji. Onda sam rekla, ok, sad smo, deo je uspio, ajmo sad to lijepo staviti u neke okvire, baš uh, izaberem svoje klijente s kojima želim dugoročnu suradnju, uh, imam tu mogućnost da to mogu sad izabrati ovaj, i opet naravno su oni linkani na, na žurnal. Tako da, je, evo, žurnal, da je sad Instagram, ako je važno kako je fit, izgleda, naravno. Naravno, naravno, to <laughs> <Znaš što> je sve bolje. Znaš, to je sve važno. Što su toliko trivialne stvari nekome. Uh, uh, ali, mm, ne, to su ozbiljne. To su, ne, to ozbiljne. su ono što ja kažem, neko, neko to smatra, to je možda krenulo iz priče. Instagram je krenuo iz priče, ono trivialnosti, nečega, trivialnosti. slažem se. Ali danas, danas i ti, kuća. ja i sve jedna kuća marketinška je zna da za niko ćeš, uh, ćeš angažirati za to, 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 mene za to, to, to. Mm. I to su neke... Koliko će to trajati? Ne znamo. Mm. Ali ja sam uvjerena opet da će se dogoditi neko novo čudo Isto, kojem se mi niti propadne, ne nadamo. Nešto, nešto novo, da. novo, da će opet uh, to biti neki kanal, ekstenzija, neće ćemo ne, nekom bla, bla, bla. Mm. Tako da ovaj, se ne trebamo zamarati nije stvar, nije, stvar, uh, nije stvar ovako, nije stvar Instagrama, nije stvar određene mreže. I tu ste upravo, to će, danas će biti to, sutra će biti to. Isto kako je bio uh, Facebook je bio hit, pa onda došlo da, da. Ovo, pa će, bit, da li, sutra o, o, će biti sutra će Instagram da, ima jedan sol moment. TikTok. TikTok. Dobro, to mu na tom TikToku. Eto da. i Tome Stav Krajačić isto, možda ste se našli. A znači ona... Ali je... Ja ne podnosim, on voli, uvjerava me. Već ne, mi, ne, ja ne, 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 ne me. da volim i ne voli uvjeravam, nego je stvar... Ne, je on stvar, je to uh, vidio prije mene. Da, I upravo to. Je to, su, to, su, to su ekstenzije. To su ekstenzije. Kontekst vremena se mijenja. Uh, uh, Ali neke, neke ekstenzije nisu bit. uspjele i sam znaš. Snapchat, da. Znaš, Snapchat baš i nije. Bio Da, koji je trebao biti... Ok, u Americi i dalje to pije. Ali zašto se kod nas nije dogodio?

Naravno. Medi Iva Radić. Slažim Nika se. Turković. Znači, vi ste medi. E sad, di će se taj medi, uh, uh, di će se, di ćete vi emitirati sadržaj, je nebitno. Razumiš? U kontekstu Slažim nekadašnjeg se, ali šta, vremena. šta je, šta je taj medij učinio? Da ti, to je bila zamka. Oni su nama napravili zamku. Jer ti, to ne možeš fejkat. Znači ti uh, možeš imati 7 postova iskontroliranih, ali ti sebe raz menima. otkrivaš. Da, I da. mi se po tome sada prepoznajemo. Zašto upravo. se mi volimo? Ne, sad, on nam je tu, jer da, zašto jasno, se mi volimo? Ti si mi jasno. tu. To, uh, sinergija s nekim ljudima se dogodi, Tako. s nekima se ne dogodi. Tak. Da li je on toliko pametan da on nas pripozna pa on meni stavlja vas da ja vas gledam? Mislim, pametan je. Ali, <laughs> kužiš, puno je tu nekih faktora. Nije. Ja neke ljude pratim, ja, meni oni nikad ne izađu. Onda mi bude neugodno, pa onda odem, znaš... Uh, Malo ali, Da, uh, ali uh, ok, to je i aktivnosti i vrijeme koje provedeš, sve ne, to, oni su to je u nama. Da, ali interakcija je, ali taj social moment koji mi imamo, nastroje mm. ovdje, se osjeti i ti to ne možeš isfejkati. I to klijent može tebe izabrati vizualno, sam ja njemu lijepa ili ti, ali on je nešto drugo vidio tamo. Da, pa je. Znači... Ako je ako je naravno pošto, smo, pošto je friško, ali ovaj ako je vidio, da. Ako je vidio da. Zato kažem, zato je ovaj ja mislim da još influenceri su danas još uvijek jako podcijenjena kategorija. Općenito u mom biznisu, odnosno u našem u advertising svijetu. Zato je ovaj, tu postoji jako puno mogućnosti. Mi znamo pričati, meni nekad ono absurdne stvari, recimo kad neki, kad neki, recimo, kad neki printani časopis, bez obzira što za sve, ja, moja teorija je da za sve ima mjesta. I za print, i za online Slažem portale, se. i za, za društvene mreže i to. Ali je smiješno recimo kad u kategoriji, kad neki ono print, print magazin kojeg čitaš kod, kod frizera eventualno, kad prenese ono uh, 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 i to još napravi to na način da ono mi pre, prenosimo šta je Kylie Jenner rekla. Zlato, tebe čita 11 i pol tisuća ljudi, ako uzmeš ove koji su repetitori, ali ne znaju stvarno kod frizera, više pedikera, kada da rade. Da. Ja. A Kylie Jenner ima ono koliko miliona nika, ne znam... Previše, baš jako, previše. Baš ono kao ne mogu ni razmišljati. Da, jako puno miliona ljudi, znači vjeruj mi, neko je to puno prije vidio ko kod se nje, interesira ne o tome nego kod tebe. Znači to je kontekst prepoznavanja di mi živimo, u kojem, u kojem svijetu živimo i kak mediji funkcioniraju. Ono što ja kažem, uh, Nikad nije bilo uvijek postoji taj yin yang Nikad nije bilo. Znači, mi smo, sad, mi smo sad, ja mislim da sad upravo završava etapa jednog fest, ono brzog medijskog, ono uh, fast response medija. A to je priča uh, di su se portali natjecali u priči tko će prije objaviti neku vijest da, i, onda, da, da, i onda dobijamo taj treš novinarstvo. Da. Ono što ja tvrdim cijelo vrijeme i to mi je baš drago da se tu snima, pa da onda imamo takve neke stvari u reminderu, ono da će se vraćati, ja sam baš sa, sa ne znam, sa Anom sam pričao mm. i to. je rekao, vratit ćete vi vijesti jednog dana. Zašto? Je će se vratiti novinarstvo gdje će biti bitno da neko obradi temu? Nije bitno da dođe Iščitavanje, iščitavanje. Znači mi danas, Nije bitno da fokus, dođe. koliko imaš fokus na, na postu da pročitaš? Ja ću pročitati od onog ko me zanima, ali da, ja, ja vidim onoliko koliko mi ne kaže uh, više. Da, ja <laughs> ako moram priznuti više, ja ako vidim količinu, Da, dan. i to samo ako me zanima. To, i to, onda ja, znači, prođeš po etapama. To, malo tu, malo tu, to, malo tu, to, da si ja prošla, znaš želja. Ja pročitam, znam šta da. sam, di sam, idemo dalje. Godi. Da. Si, da. Ali slažem se s tobom. Znači, da. trebaju tekstovi, trebaju... Uh, će te, toga sve više. Ali treba, mora, mora stajati iza toga. Jer ja, ja kažem, trendovi se vraćaju. Znaš, isto kak smo, isto kak vas oba dvije resno Isto sami, odjeća, kurate. to ti je isto to. Pa zamisli, ja je bi nosila levisice. Sedlo uh, torbu, razumiješ? Da. Ali bi prije 10 godina furala levisica ovako kroja. Ne, ali danas se ne mogu živjeti bez lerica. Ja, ja visoke hlače ne mogu uopće zamisliti da živim. To, da. Rugali bi ti sam se moj zato moje sestri koja je to nosila kad je da, bila mala, da. jer je jedino to bilo ugodno. Da, ali sam zato od 90-ih imala samo Levis 501 i Naravno. dvije majice i jedne starke. Jedino I onda sam Naravno, ih na gati osušila sušila zato što su bile dva para traperica ili bi oprala samo donji dio. No. Ako bi se uprli, pa bi ti ostala ona crta. <laughs> That is how you wash your Levi's. <laughs> Da, <laughs> dakle, da, ali to, to je... Ti trčala ali, po parku pa se dole malo... Ne, ne nego, znaš ono, kiža pada, imaš dva, dva, dva paga klača i opegaš donji pa ti, dio. Pa pa staviš posušiš. na onu gigantsku peć gdje si sjedio uh -huh. i guzicu grijao. Ovaj, dvijel. Kako bi se zvala ta peć? Ona, kali, kali, ona šta kali. Šta je tebi, ona, ona tonska što nisi mogao više izvaditi iz kuće. A termica? Termica, pa to je ona... Uuu, imali se doma, da, da, to je top. Mislim, bili... A to je toliko struje gutalo da je to čudo. Uglavnom to staviš i onda najgori moment, ona je dolje imala one rešetke, pa bi te levisice izgorele samo da te donji dio, znaš, ono, imaš jedne, one ti se pregore, presuše. A opet, ali, kad okay. ćemo opet u trsta i nemamo ni love. Da, nemaš i love, a ono... Yeah. A da, ali upravo to. Znači, da, sve se, se vraća i sve je to, sve je to već izmišljeno. Mi toplu vodu više izmisliti I ne možemo. I nas sad malo već smeta, već, već smo malo nervozni na neke stvari, dinamo ono, na, na, na pop-upiće, na stvari, na, na, na clickbaitove. Dakle, clickbaitove su ljudi već, ljudi već nervozni. E zašto, I zašto funkcionira, zašto funkcionira o, influenceri ko kanal koji su dobri? Znači, isto tako, influencer isto dobar medij, loš medij. Influencer isto jako brzo može izgubiti izgubit pozornost. Sad je pitanje da će to klijent pri, mm -hmm. primijetiti ili ne. Ali ono što smo pričali, pa ne mreš stavljati, ono, ne možeš stavljati pastu za zube na krevet. Jel ju koristiš u krevetu? Nagam. Ne. Znači, stvar mora se kužiti pozicioniranje. Ma, ja, nagam, ja uživam, da. recimo, kad vidim kak influenceri znaju, znaju ispričati pričat priču, uh -huh. storytelling, uh -huh. da bi došli na kraju do toga što oni prezentiraju, ali da to nije na prvu onu, boom u glavu. I možda ja to izgledam i s druge strane, ono što da, smo rekli, to, to mi poslo, vidimo, ali, mati, imaš, ovaj, tako je, ali s druge strane, to je onda pitko. Isto tako, tak, u mediju. Ako ti ideš na clickbait, ono kad gledam, ono svaki drugi članak je clickbait. Napiši ti dobar članak i malo izdrži, ono što si ti rekla sama, izađi iz konforne zone, izdrži, vratit će ti se. Koji, da. Nemoj, nemoj, da ti ide na prvo. Ono je, kad kaže se ili je ili je juice na početku, ovaj ili je ili je na kraju. Ako nije na početku, bit će poslije. malo pri, pričekaj, malo pain, malo da, daj, daj, da, malo, malo otpati i onda će ti doći. I onda će ti doći. Takda dakle, stvari se stvari se mijenjaju i zato mislim da tu postoji uh, ko, ko, ko ovo što vi između ostalog radite to je jako bitna stvar i to ti je, vi, ste, vi ste mediji i držite se toga. I bez obzira koji će kanal biti, opet će to ići. No, I da. na tom, recimo, TikToku, kad se, kad, kad, kad se kontekst promijeni, uh, ja kažem, neće TikTok do vijeka biti uh, uh, samo uh, kanal za djecu i za, za ono pa ne, pa, beljenje već sad i kreveljenje, kreveljenje samo nego, ja će ne bit nego će biti varijanta, nego će se i jel m, ako, ako ti ja idemo na TikTok sa... 30 plus. So, nije <laughs> 27. nije, kol, nije bitno koliko. <laughs> okay. Ova, ja sam evo, navršio sam sada prije pri par dana 30 trideset 30. Oh, 30, 30, 30, <laughs> i godina znaš malo bi bilo smiješno da mi uđemo sad u priču u našim godinama i sve kad ima preko 15 godina da se baš kreveljimo i ovo to znači da tražiš neku pozornost niti nisi trebam, krenula niti nisi stvorila svoju bazu niti na instagramu niti na ničem mm -hmm. zato si pokušala biti nešto što nisi samo si rekla Tako društvene je. mreže te toliko brzo raskrinkaju jel ti u, u situaciji kad ideš kad ideš ono uh, fabrice sirat na to ne, duži prolazi, vreme, to ne prolazi ništa nije. u životu nigdje a ljudi ne kuže da je najlakše se opustiti. I ako ću ja krenuti ono aktivno, ja TikTok gledam, snimam i promatram. Mm -hmm. Ne moram ja biti, ja nisam taj koji će skakat sa, sa drva, jer ću strgat nogu. Uh, da, da, stavljam, ne znam, da stavljam stvari koje mene veseli, da ne znam, da igram tenis, da idem, ne znam, da se vozim biciklom i motorom. Nije kontekst TikToka u ovom trenutku i ne mora, ne mora tamo biti. Ali s druge strane, TikTok ide u tom smjeru. To je jedna nova mreža da, da, će će biti, gdje će se otvoriti. Gdje ćeš ti jednog dana biti, gdje ćeš ti biti, ću ja bit, i gdje ćemo mi stavljati uh, content i na neki način stvarati opet neke nove nove trendove da. i na, na Instagram nisu išli u prvom trenutku nisu išli ljudi koji su danas i koji su bitni i koji su, Ma koji su stvorili neke Da, da. Čeke, pa, relevant... pa, Jenice, je otvorila prije mjesec dana na Instagramu čemu pričamo mm -hmm. mm -hmm. Da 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 A opet s druge strane kad pogledaš recimo neke, neke ljude koji, ono, koji su prepoznali tu priču recimo Will Smith Smith i Frank koji je nažalno realiziran po, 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 svim po, svim segmentima. Od glume, od, od pjevanja, od repanja, od svega. I onda frajer dođe na, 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 društvene mreže i krene komunicirati u tom smislu. I veli ono, tu moraš ići tako. Je frar postane ono motivator ono, par excellence. Nije, nije, postupio, nije postupio prema društvenoj mreži. Jer pazi, celebrity svijet je nekad funkcionirao puno drugačije nego što funkcionira danas. Ja hoću vidjeti tebe. Ja hoću vidjeti tebe ja imam ono daily daily window u tvoj, u tvoj život da. kroz društvene Ja nekad sam htio vidjeti tebe, ja bih te nekad kupit, sreo u gradu <laughs> ili te vidio ili te vidio. Čekao Sre... novine da može da, šita. da, ono, da trebali bi story da, e, da vidimo šta je Iva ali, radila zato ti, i... ali Zato ti, se dogodilo jedan drugi moment. Nema ti više toliko žutila. Jer ti u stvari uh, puštaš vano što ti želiš. Da. I šta da, šta da piše jedna žuta štampa više od tebi kad Upravo ti sve rekao? Da. da. I, da. I, I ti imaš i mogućnost ti reći, demantirati, uh, objasnit se. Što nije odlično. Da. da, svako se može da ti pišeš javno. o mom životu ako ću ja reći Upravo o mom da. životu što ja želim? Tako. I tebi to ruč. više nije zanimljivo. Ti nije nećeš senzaciju raditi oko toga. Danas su ljudi sve svoje privatne stvari počeli o, da preduhitri nekoga. Situacija vam je vrlo jasna. Takva, takva i takva. Mm. Ti ne možeš frizirati više. Uh, prvo, svoj članak Član. možeš editirati, ali on ga ne može promijeniti. Jer ti si već sve rekao. Slažem to, to je odlično u stvari. To je super. To je meni odlično. Je, ovoj... Kontroliraš svoj život. Ok, Gle, ja, ja sam, po, ne znam kakav si ti, ja, ja sam to volim, bolj, voljela bi da još mogu malo promijeniti. Dosta sam kontrol freak. Mm -hmm. Moram priznati, evo to mi je jedna od većih mm -hmm. mana. Nije ti to uopće mara, meni ti je to super. Ja kad dođem doma, svime se boje, to je najbolje na svijetu. Dobro, da, ali znaš šta, ono, nekad se umorim. Ja, ja ti sjednem tako svom, dnevnom boravku, onda vidim neku mrvicu. I onda kao, ma ne, ne vidim ju, ne vidim ju. možeš li mi molim te dignuti ono, što mama? Ja kažem, ma mislim da je tamo nešto. Oni se ovako, ono, kolutaju očima. Znaš, <stavis> ali to opet, to, tak, da, da, to je brzina života, to je, to je, života, onaj, to je meni... To, na, na, kad nisi o u nekim CD, stvarima posložen... Da, kad nisi o u nekim kape. stvarima posložen, a redko kad ćemo biti posloženi u svemu, ti slažeš sve oko sebe. Znaš, yes. moment najveća kad se tuširaš, koliko se tuširaš? Pa dragi, ja sam 30 minuta, ja sam ovako. Znači, ja skidam sve sa sebe. Znači, to nije higijena. Da, to je da, to ono... Je, to je, to je, to je. Ljudi skidi... Eh, ono, se. <laughs> dolje. Ali taj osjećaj... Da podsvijesti koja tebi daje zadatke, što ti trebaš učiniti da bi se ti osjećao bolje. Ako ti to znaš pratiti, pa ti si slobodan čovjek. A koliko puta ti se dogodi u životu, Jer recimo danas taj, danas mi se dogodi ta priča, pričam s kolegicom nešto i sad kao, i ona mene pita, ali kako to da se to nešto nije dogodilo ovo ono u kontekstu? I onda, I onda, ja skužim da mi pričamo o vremenskom periodu od šest mjeseci ili osam mjeseci, da sam ja u tom, u tom periodu našano od, odradio i godišnji odmor i karcinom riješio i, ovaj, i našano, i, to, da I da to principu, efektivno period koji sam ja imao za, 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 za rađenje na nečem je bio ono mjesec i, i, i tjedan jebote, ono mjesec i deset dana. Da. A meni izgleda k'o da je to bilo, znaš ono, je to da, deset da, godina. Da, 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 da. što se da, da, da. u kratkom Zato, periodu može to. dogoditi. Upravo Ljudi, znači, meni se sad u zadnja dva dana dogodilo toliko izvanredno dobrih stvari da ja da sam, ja sam njih priželjkivala nekad, ali mislila ja sam mislila mm. to nema šanse da se dogodi. Mm. Znači, život tako radi dobar scenarij. da mi, ga. Ljudi, da mi ne trebamo stvarno ništa napraviti ponekad. Mm. Samo trebaš prepustiti i vjerovati. Ja sam, ali to je najteže. Jer, Na, da, jer da. uvijek misliš, gledaj, pa mm. ja moram potaknuti nešto. Moram, da, možeš jedan tizak pustiti životu, ono, mm. univerzumu mm. da se dogodi, ali kad se to zarola... Mm. To, to, dobra stvar privlače dobru stvar. Uh, loše, privlači još deset loših, ali to opet ide iz tebe, mm. kako ti odašireš, tako vlači, se vlači, i, vlači, i događa. Vlači, vlači, vlači. Tako da, ovaj, evo sa so ovoliko godina, a nemam baš malo, stvarno <laughs> mogu reći da uh, je malo stvari u našim rukama. Apsolutno. Ma... I kada bi to bili svjesni sa 20 i kada bi samo živjeli e, život, kada bi, kad bi se mogla vratiti, samo bi to radila. Samo bi živjela, ne mislila, ne brinula, uživala u svakom danu jer ono danas si najmlađi ikada što ćeš da. biti. Znači da. danas, već sutra da. si stari. znači ja, to, to, to je to, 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 živa najveća istina. Danas ja živim je... po onom, niko mi neće vratiti ovaj današnji dan. Da. I danas niko si najmlađi ikada. ikada, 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 to. Da. Da, da. I da, ako da. danas jednu stvar ne napraviš, za sebe dobro i da jedna stvar nije da kažeš ok, baš mi je super dan. Da. Samo da jedna, ja sam već sretna. E, I ljudi onda, ljudi onda mi, mi tu pucamo, di, pošto, pošto, stvarno pokušavamo uvijek, ja pokušavam isto kak sam sebi proveo nekad, sam proveo takve stvari, znaš ono, takve stvari možda ti nekad dođu pa misliš da su floskule. Onda u nekom trenutku kažeš, ajmo mi probat to, ajmo mi probat radit. I onda ja kažem ovak, isto kak ti biceps neće narast preko noći, Ništa ne može. Isto tak ti ne može ni, ni ovo se stvoriti. Onda vježbaj, kako najde da veli. Vježbaj pizda Da, vježbaj, vježbaj, ali vježbaj. na sebi. Upravo to. I vježbaj, ne, ne, i se. Druge. Znači, taj moment, ti si mi kriv, ona Mjede mi je kriva, sebe, tamo da. si mi kriv, nitko nije kriv ne, za ništa, samo ne, ne. Samo Samo, ja. pay samo, pay samo pay pay pay. Pay. I kad ti dođe tako kad ti dođe misao ono, joj kak je sivi. Znaš kaj ja velim ljudima, kad neko veli, joj danas je sivi dan, ja ne kažem da ja nisam bio taj. Samo kad sam imao šnelkors, malo sam imao šnelkors, da me neke stvari po, po uh, i ja velim svaka čast, ok, uh, isto tako moramo reći da uh, meni je ovo problem, tebi ono, znaš, nekom je, to, tu, tu, tu stojim, nekom je zanoktica i karcinom je nego moj karcinom je meni problem, nekom je zanoktica isti takav problem. Sleći. I to je to, i to je činjenica. Jel to je trenutačno tvoj problem? Da. I ja na više ne želim imati ovaj ne problem i meni će možda doći za tri tjedna zanoktica i ja ću reći fuck, našo, i ja sam se čak ulovio <laughs> u situaciji da u trenutku kad su meni dijagnosticirali uh, uh, karcinom i u trenutku dok sam ja, ne znam, nisam prošao na nekom piću ili dobio neki loš, uh, uh, loš review ili nešto to, da sam ja prolazio kroz uh, slične emotivne traume. Ja sam rekao to više nikad neće biti tak. Ja ne želim to, ja ne želim da potencijalno ono saznanje da da ono life threatening neuspjeh, bolest da. i neki ono banalni neuspjeh kao koji je dio igre. Uopšte se sad u da kontekst, ja, da. da. zamisli da ja dobijem svaki pitch ono od kad otvorim, pa jebote našo. Pa dimotiv, pa dimotiv jebote. razumiješ? Nema motiva. To je kao kao meni tata trebaju, davno govorio, ti kad porrazin. da imaš Porsche s 20, kad bi kad bi imao sa no, sa sa 40 no, trela aviona. Slažem se. I znaš što je jako dobro naučiti, um, znaš imaš um 5 agentica. I imaš pet vrendica kojima želiš sve ispričati i onda te... Ja sam to prakticirala. I onda ja posao rekla, pa si mater, ja sam umorna. Ma draga, ne pričam više ništa, ništa. Prvo dajem važnost, sve, ako je problem. Da, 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 od svega radimo. Znači, ajmo se naš što... pa ćemo pričat kad to sve bude gotovo. Da. Ili ona koja ja je sada prestala. tu, to sam ja ti, ti, si update-ana, dalje ne mogu, nemam snage. I šta je? Ti umanjuješ taj problem onda. Ne kad daš, ti njega apliciraš, apliciraš. I opet, i opet, i opet. On I Znači, znaš gdje znači, je on, dragi? On, on je bio ovo, ali ovo je sad već šećerana uh, tvornica. Kužiš? <laughs> ja kažem, počekaj. Pa, pa ja sam od njega napravila problem. Ne, to ne, ne, ne postoji. Ćao je. Ćao. Ne, danas ne mogu. O sutra ću o tome. Znači, moment. Sutra ću o tome mi je spasio život da, da. <laughs> Ljudi, ja ću ovu mi epizodu nas, nazvat uh, Ivino duhovno vodstvo ne, da. ne može please, ne, ja sam ali, toliko danas ne. inspired by life ne, Thank ljube, you. Ali, ali to je stvarno tako jer sam, Aj, ne, jer sam imala um, u tom cijelom žurnalu, naravno i početku žurnala ti se dogodilo sto krajeva mog života mm. <laughs> Naš, naravno, jer absolut. ti kad imaš neki kraj. početak ti si svjesan da neki kraj je kraj tu mora dođu. Da. I, evo ga Kužiš, ja, ja sam... znaš, mm. na, u životu velike stvari ne odlučiš preko noći. Kao što niti ti, niti, niti no, ja i... Pa, mislim, ja ponajmanje, pogotovo nenetko netko ima troje djece i tako dug život i brak i Bla, bla. bla. I ovaj, ja sam rekla, gle, ono... Ovo će biti velika žrtva. Ovo, ovo, što sad ide neće biti lako. Ja sam to znala. Znači, ja sam to fucking znala. Ja sam rekla, sestra, skockaj se. Znači, ono, Sestru. ide borba, ono, krnička. Ali, gle, ja bi, kad je najgadnije, ono kad sam ti najtop. Znaš kad si, naj, kad si, si najtop? Da, da, da. Tad si najflop. Znači tad Na, si, naj, si ono dno. Da. Ja bi se digla. Nekla sam ok. Ima li vam se smisla? da, da, pa da, e, pa klasika. Jedino što me veselilo je bila kava. Znači ti trebaš odbolovati. Ti trebaš umret u svim oblicima da bi se ti mogao roditi poslovno, privatno, ne znam, u svim segmentima. I to kad ti vidiš da ti umireš i kad kažeš, ok, ali Gle, ali ja sam živa. To se je sprošio. Svako, ja ti pričam iz moje male perspektive, usporedi Absolut. sa tvojom no, je. Gle ne, ne, me, svako ne, uopće me sram ne, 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 pričat. Ne, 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 Znaš, ne, svako ali ima svako. svako ima svoje. Svako, svako dobe nešto ti kaže. svoje. ti nekom zanoktica, nekom ono kuća izborila. Ljudi, a boli, a, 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 bol, a boli, čuć, bolite. A ja moram krenut negdje. A ja bi pod deku, ko nekad, ja bi se i ono sredi i onoke... kosu, stavi taj eyeliner. Aha, da. aha sve napravi. Nap, nasmi se i kreni. Krene umjetno, mozak to prepozna, kod trenutno stanje svijesti. Da, i onda, I onda počne ti sebe mozak bižeš. i tijelo ti se počne formirati u tom. Da, I ti, za I ti dva, uvjeriš, sata uvjeriš da si ti pre top. To. I ti onda Ja si stavim negdje... muziku, da, da, tvog Matiju, na primjer. Znači, moja djeca i ja, ovo ljeto, ti ne razumiješ taj moment ludila kad je to krenulo. Znači, Vidimo to na Ne, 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 ali ne, ja ti, znači, Neke ja kad stavim vidim. neku pjesmu, znači, to je jedna obična pjesma svima, I nek se svi smiju, a ta pjesma je meni taj dan, ljudi. To. Ona sva je meni digla sva. u takvu orbitu. Jer ona je meni asocijacija na ovo, na ovo, na ovo. Ta neka luda energija, ma sve će jebano biti dobro. Znaš ona, da, da, ti, da. ti se desilo to? Meni se to stalno to, Ali kako je lijep život. E, ja Joj, sam neki ti, dan ti, moji prezentira... klinci polude iza. Stavi na Matiju. Znači oni ne znam ko je Matija. Ja sam ih zaludila. Znači tak, ima tak, takvih nekih pjesama koje te dignu. Ja sam neki dan ženi prezentirao na Dizeru. Ovaj, baš smo se vozili u autu i, i, krene stvari i rekao, aj sad ću ti pokazat ovaj, jednu stvar koju stvarno nikom nisam ja ona, ona sve zna o meni, mm -hmm. apsolutno jer mi je ono životnik, kak se veli putnik i ona mi je korektiv Ovaj, i ona nekad moju ludost ja sam, ja sam ovaj koji naš ono ludo i ona mene lijepo onak digne nekad ručnu kad treba i ovaj, ali ovo nisam nikom komunicirao, znaš, i recimo ja sam njoj pokazao, zove se, naravno da se tak zove, uh, ova, kak se zove, playlista, Beating Johnny. Mhm. Mm Jer Johnny je bio moj kad je, kad je, kad sam ja sebi uh, napipao tu ove limte mm -hmm. čvorove, onda ovaj, onda je bila zeka, ono johnny ja sam napipao, ne? I onda je to ostalo Johnny, Johnny, Johnny i Johnny, moj, moj mm -hmm. Rakić je, johnny i, je, izvadili, je johnny. I onda smo izvadili. I onda I smo izvadili Johnny-a, ja sam imao playlistu Beating Johnny, ja sam si stavio stvari, ja sam ti hodao po ilici po ilici do, do, trga Francuske ja sam si lijepo stavio stvari u playlistu. I onda kad bi ja došao na kemoterapiju, primat kemoterapiju, ja sam točno imao to. Ja sam si točno posložio stvari koji su, ono, totalno kad bi neko, kad bi neko iz ono branše, iz muzičke, ono rekao kak, to su stilevi razno razni. Ono, jedna ide rep, onda druga ide neka ne. talijanska stvar, ono, neki talijanski rok, ono, tipa moda ili nešto. Onda ide, onda ide, ne znam, onda ide ono, uh, Frozen, onda ide ovo, onda ide ono, svi ali... i da si složiš priču koja te Diže, mene to digne. Znači, one, i onda ja po ilici hodam sa, sa ovim biti slušalicama, jer ja volim, volim mm -hmm. glazbu, volim da mi je zvuk, da mi na da mi je ono, da mi kvaliteta, i onda ti ja to stavim, i onda ja hodam, i onda se ja ludi, i onda ja idem, i, onda ljudi se, baš malo, malo gledaju, a s druge strane, ja imam taj feeling di ja to znam, i to ide, i to je to. Ja, ja sam ti ista takva i to što mi muzika može napraviti, to mi ne može niti jedna živa osoba napraviti. Hmm. Da, zato hmm. je. Znači, Tako... ja je da odplaćem, da. Znači, ja si volim i staviti da odplaćem naravno. Naravno. ja si zaberem playlistu, ubi se do kraja. To sam Apsolutno. ja radila. Znači, ubi se do kraja, a taj moment poslije, ja sam ok. <laughs> sve ok. Znači, i to je... Um, uh, to je... To je um, ključ da ti sebe centriraš. Jer mm. sve te emocije negdje ostaju. Hmm. Znači, ako ti sam sebi ne daš ime tom problemu, toj boli, toj sreći, znači, ko će dati ime tome svemu? Uh, ja znam ko, onkologija. Da. Okay. znači nis, nisam željela, nisam to željela reći. Da, je je to je I uh, lijepo, lijepo ih je uh, lijepo ih ispuštati kako, kako ti dođe, kako ti je znaš, ono, mi smo da danas tu pustili puno emocija pri Mislim ja se nadam da. I, dali smo, i van, van smo ih dali da, u eter. I, Ali ali je jako lijepo njima pričati. Ljudi ne vole, oni znaš zatvore se, misle da ako se ti oškrineš i ako pokažeš neku slabu slabi dio sebe, da si ti Um, evo, sad ti mogu baš tu rano ići. Ma mislim, pogodi, dragi, ja sam sama sebe otvorila. No, ovaj. Ako ja o tome pričam, ja sam to već rješila. Znači, to je već upravo na pola to. puta upravo, rješeno. Ne možeš mi to. ništa. Ne može mi nitko ništa koja ja sebi... ovaj, uh, I zamisli, izba, imaš neku dramu. Ono, Kaj je velim, koliko, koliko ljudi uđu u taj ono, uh, uh, prekrasni ljudi prekrasni ljudi, žene, muškarci, ovo, koji, koji su u principu ranjeni ono, zato li ima, ne znam, malo nos to, ili mu ovo malo... Da. E, reci cijelom svijetu, daj reci da, da, da imaš problem sa svojim da. nosom koji ti stoji ovak, da ono, da čuješ taj feedback, da se ljudi počnu smijati, ali ne, ali ti si, znaš, pri... izlječiš se, daj reci svoje strahove van, znaš, ono, izađi s tim pa van. Pa evo kad sam žurnal započinjala, to sam počela pričati, mm -hmm. pa sam se skrenula, ova, i to sam se onda razvodila, ja sam se znala probudi usred noći i pitao ti su se, moj Bože, koliko para ćeš sad to, ova djeca, a ovo... Ma nema, čekaj, pa kak? Ma si mislim, pa ne, šta mi vidim, spavat čovječe, sutra ću mislit. Šta će, će biti? Nešto će biti. Ko će doći? Netko. Neko. Tko su ti ljudi? Ovi. <laughs> Znaš, no, i kad no. se tako događalo. Mm -hmm. I onda to kad... Je to. Ja sam telefon instalirao uredu prvi dan, prvi dan agencije, mi se useljavamo u mali, mali, ured u, u Varšavskoj ulici i ja gledam, i neću nikad to zaboraviti, ja gledam, meni, meni, dolazi ovaj tehničar iz, iz ne znam, telekomunikacijske firme i uštekavaju mi telefon i veli provjerite, ali la radi. <laughs> ti, pa radi, ali šta, koja mu je korist? <laughs> Ko će, Mi, smo se napravili ured, ja, no, mora biti to. Na, na, to. Zna je je Znaš ono kad imaš lijepe slike ja. u okviru, mi smo skloni tome, ja sam bila sklona tome, ta slika u okviru, ona nema priču jer ona je slika, ona je savršena, mm, mm. ali priča je uvijek iza. Je. I kada ti prestaneš imati uh, viziju tih prekrasnih slika i kad shvatiš da je tu svašta nešto i da podsjetimo mm. se da ona može biti savršena, mm. ali tak. da je to sve samo nesavršeno, i onda ideš u to, ne? Tako tak. Tako da, eto ga, uh, mislim da smo ono baš, meni je bilo jako ugodno, ja kažem, ja sam ovaj, uh, jako mi je drago, jako mi je drago, mislim da na neki način si preuzela, preuzela si jako puno stvari, odnosno vidim da, vidim da, smi, da razmišljamo jako isto, da. tako da si, mi uspjela, si me uspjela ugasiti ono baš. Na ja, hvala ti, ti <laughs> vam. Hvala, hvala vama <laughs> hvala da smo se, se da mi napokon okupili, ali uh, ja bih volila samo jednu stvar za svih nas. Reci. Pogotovo mi koji smo tako neka iskustva imali, da ovaj da izbjegavamo sve strahove yeah. da, da prihvaćamo apsolutno sve, da sve jedna stvar koju želimo napraviti, ako nju jako želimo, će se ona dogoditi ovako ili onako, um. ona je namjenjena, i tvoja tak. i moja i Nikina i da uvijek dođu ljudi za koje se najmanje nadaš da će doći ko, samo su poslati da najčešće od onih od kojih očekuješ ne da oni to ne žele nego to je samo neki lanac koji si ti nekad nekom pa neko tebi pa to su neki, neki novi ljudi znači to ne očekuješ, ne očekuješ uh, zato što si ti nekad nekom dao nego da, da, da. Uh, se Nadaš da je ta selekcija životna i da ta neka kružnica se događa, da si ti u njoj, da nećeš biti zaobiđen i da je to sve ovaj ovako nekako zapisano. Absolutno. Da se uopće ne trebamo uzreavati, da bolesti ćemo izbjeći ako ovaj, imamo tvoj primjer, znači da sad sve pukovani. Tako. Znači ja sam te pratila, sam gledala, znači apsolutno si se sve, do ovako. gole kože, do kosti. Tako. I da ovaj da su emocije nešto što nas diže, a mogu nas i razarati i ubiti, tako da bi voljela da o njima pričamo tak. svi skupa. Tak. Da kad smo u OB da kažemo da tak. smo tamo i da tak. ovaj se po pomažemo kao što se pomažemo do sada. Kad je kad je parti opet? E, da vidimo ćemo... što će biti sa koronavirusom. Ne, pa ćemo onda mislim ne uopće ne vrijeme njega sam, i sam, sam, ne. No, ne doživljavam kužim, kužim, te dragi viruse ono znam. Sto, ali ok, kiša. ali živimo u kontekstu gdje je to sad da, jako ali bitno okay, ljudima i to sad. i da ne bi bilo baš neki, flop, da. da. ne bi bila kiša, vir, ovaj, virus Da, kiša. ali no. ok, uvijek nešto. Uvijek nešto. Ja. Tako da Al, ja... mislim, vreme da se naviknemo na to. Ali on that note, kak bi rekao naš prijatelj on that note, Clarkson. ja ću reći da sve naše dalje update pratite ja, ovo mi najdrži dio. Na etomislav kračić na Facebooku, na etomislav kračić na LinkedInu i et tom donja crta kračić na Instagramu, a sve Ivine, mislim, ko ne zna tko je i vas, ono ne znam šta vi tu radite, ali sve Ivine ćemo linkove staviti također u opis, tako da you're welcome. Mm, eto. vam je drago. Je ljubim, mi ljubim. Ajma, ljubim. A, također, hvala vam na slušanju. A, stisnite nam, ono, ako vam se sviđalo, stisnite nam one gumbić dole. Preplatite <laughs> se, ne košta ništa. Makar zvuči kao pretplata Imate ono zvonce, stisnite to i lagano vidimo se, družimo se sljedeći tjedan.